Ako se osjećaš kao da nisi napreduje u životu, vjerovatno nedostaje nešto bitno u tvojoj svakodnevnoj rutini. Na kraju ću ti pokazati kako dodati taj nedostajući komad slagalice koji će ti omogućiti da postigneš svoje ciljeve. Ja sam TV domaćin na kanalu Snaga uma. Kada govorimo o ličnom razvoju i postizanju ciljeva, ljudi često misle da je potrebno velikih promjena ili revolucionarnih odluka. Međutim, često su upravo mali, konkretni koraci oni koji vode do velikih promjena. Evo 10 stvari koje moraš napraviti ako želiš poboljšati svoj život i postići svoje ciljeve. Prvo, stvori jasan plan za svoj dan. To znači da moraš imati ciljeve koje želiš postići i shvatiti kako ćeš ih dostići. Drugo, probudi se ranije. Rano ustajanje daje ti prednost nad danom i omogućava ti da se fokusiraš na sebe prije nego što počnu vanjski utjecaji. Treće, počni sa malim pobjedama. To može biti što tako jednostavno kao obavljanje nekoliko push-upova ili čitanje nekoliko stranica knjige. Četvrto, razvij naviku učenja. To može biti čitanje knjige, slušanje podcasta ili gledanje edukativnog videa. Peto, okruži sebe pozitivnim ljudima. Ljudi sa kojima se družiš imaju veliki utjecaj na tvoj mentalni stav i motivaciju. Šesto, prakticiraj samodisciplinu. To znači da moraš biti u stanju da se kontrolišeš i da ne dopustiš da te emocije vode. Sedmo, počni da vidiš probleme kao šanse za rast. Svaki problem je šansa da naučiš nešto novo i da se razviješ kao osoba. Osma, uči da prihvaćaš promjene. Život je u konstantnom pokretu i učenje da se prilagođavaš promjenama je ključ za uspjeh. Deveto, razvij naviku hvaljenja sebe. Prepoznaj svoje uspjehe, bez obzira na to koliko su mali, i hvali se za njih. Deseto, nauči da se ne predao. Svaki uspjeh zahtijeva izdržljivost i volju da se nastavi, čak i kada stvari postanu teške. Sada, na kraju, ću ti pokazati taj nedostajući komad slagalice koji će ti omogućiti da postigneš svoje ciljeve. To je razvoj mentalne snage kroz disciplinu i samokontrolu. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.